Draga braćo i sestre i dragi prijatelji istine, mi ćemo u ovom video uratku zajednički razmotriti 97. psalam, pa ja vas molim da za sam početak otvorimo zajedno Božju riječ Bibliju na tome mjestu i da nam Biblije tu ostanu otvorene tokom cijelog ovog biblijskog govora. Znači, rekli smo psalam 97. Čitamo najprije prvi stih. Gospodin kraljuje, neka se raduje zemlja, neka se stoga veseli mnoštvo otoka. Vidite, u samo ove dvije riječi, gospodin kraljuje, sa kojima započinje ovaj psalam, u stvari, sažetak je poruke vjekova. To je objava o početku doba koje će završiti sa savršenstvom svega. To je odgovor na stoljećima dugo upućivanu molitvu svetih. Dođi kraljevstvo tvoje. No, mudro je zapitati se, dragi prijatelji, na koga se odnosi dakle, ova titula gospodin, kad kaže gospodin kraljuje. Da li je to Jehovina vlast ili Isusova vlast? Odgovor je da je i jedno i drugo. Znači da je i Jehovina i Isusova vlast. I na to nam jasno ukazuje cjelokupno biblijsko svjedočanstvo. U stvari, Isusova vladavina je, da kažemo, prednji dio Jehovine vlasti koja se proteže u doba vječnosti. Prvo doba te vječnosti je rezervirano za upravu, za vlast, za vladavinu Krista, Isusa i njegove crkve. Prema tome, znači, vlast je od oca, no ipak preko ili posredstvom sina. Dva teksta koja nam to pokazuju jesu Otkrivenje, 11. poglavlje, 15. redak. Evo, ako si pišete zabilješke, znači možete zapisati slobodno taj tekst. Znači, Otkrivenje 11.15 i Psalam 2. stih. I u svakom od tih tekstova navedeno je u vezi vladajuće sile. Kaže gospodin i njegov pomazanik, to je Krist. Dakle, Bog i Krist. Kontekst drugog psalma nastavlja, da kažemo, još više naglašavati taj zaključak u stihovima od 4 do 9. Poučeni smo da je Jehova pomazao svoga sina kao sudca i kralja. No, vratimo se sada na naš 97. psalam kojeg, rekli smo, u ovom govoru proučavamo zajedno. Ostatak prvoga stiha sažima što bi trebala biti reakcija zemlje na tu novost, na te vijesti o toj vlasti. Samo kad bi to zemlja mogla razumjeti. Međutim, psalmista nam kaže da zemlja to neće razumjeti. Ona će zadrhtati, kao što piše u 4. stihu. Oni koji razumiju, to su oni koji su začeti Božim svetim duhom, oni se raduju.
I tako je i napisano, vidite, u 8. stihu, da je Sion čuo i obradovao se. Za mnogo detaljnije objašnjenje zašto bi se zemlja trebala radovati, David je napisao psalam 98. Evo odmah nakon ovoga, jel? Stihovi 4 do 9 navode konkretno, jel? Dakle, zašto bi se zemlja trebala radovati. Ali ovdje u 97. psalmu, prvom stihu, on nas samo znači podsjeća na tu nadolazeću radost prije nego opisuje očaj koji mora najprije doći na svijet. Dakle, dok svijet još uvijek neće čuti i ne čuje, ipak je naša velika prednost govoriti im te radosne novosti o Gospodinovoj vlasti. Naime, sada postoji, braćo i sestre i dragi prijatelji, nova generacija. Zaista, to je gotovo pola naše populacije. I oni nikada nisu čuli istinu. Oni su naraštaj onih koji traže, koji propitkuju. Oni su naraštaj koji je odbacio tradicionalnu teologiju. Oni su naraštaj koji je zreo za poruku o kraljevstvu. Čini se nezamislivim da će crkva otići sa ove zemlje tiho. I sad ranije vidite, Gospodin, da kažemo kao na pladnju, pružio prijemljivu publiku za naše završno svjedočanstvo. Stoga, neka bismo objavljivali: Gospodin kraljuje, neka se raduje zemlja. Idemo na drugi stih, znači psalam 97. drugi stih. Oblaci i tama njega okružuju. Pravednost i sud, temelj su prijestolja njegova. Dakle, vidite, ovdje se slika iznenada mijenja iz radosti u nešto tmurno. David, naime, sada karakterizira ili navodi karakteristike učinaka početka vlasti. Kako vidite, niko ne bi pogrešio, jer u kom smislu pogrešio? Mnogi, znate, mnogi griješe, jer zamišljaju da će mileni započeti, jel, kao izlazak sunca, sve će biti prelijepo. Kako niko ne bi napravio tu pogrešku, donio takav pogrešan zaključak, jel, da vidite sada, dakle, navodi karakteristike učinaka početka vlasti. I on tu kaže, oblaci i tama njega okružuju. Tama, da možda krenemo najprije od toga, tama ga okružuje. Jo? Tama je simbol, draga braćo i sestre i prijatelji. Ona se odnosi na nedostatak razumijevanja. David pokazuje da svijet ne razumije niti Gospodina, niti njegove namjere. Stoga se i ne može radovati. Kao što u prvom stihu, jel, kaže, neka se stoga veseli, jel, zemlja, jel. Kako će se veseliti kada, dakle, ne razumiju, jel? Koliko dugo će ta tama ostati? Sveto pismo jasno objavljuje da ta tama mora ostati sve do čudesnog izbavljenja Izraela. Knjiga proroka Izaije, 60. poglavlje od 1. do 3. retka, objašnjava da će svjetlo koje raspršuje tamu biti očitovano
jedino kroz naciju Izrael. I tada će, vidite kako to stoji u Zahariji, 8. poglavlje, 23. redak, znači Zaharija 8.23, e tada će, kako ovdje kaže, 10 ljudi od svih jezika nežidovskih naroda hvatati za skut onoga tko je Židov, govoreći idemo s vama, jer smo čuli da je s vama Bog. Tama je nedostatak razumijevanja situacije. A kakva je situacija na zemlji danas? Situacija čovječanstva je ovo. Imamo dvije strane. Čovječanstvo je podijelilo sebe na dva tabora. Čovjek to zna, ali ne razumije. Ne razumije to. Zašto je to tako? On je u tami što se tiče uzroka toga, kao i lijeka. Na jednoj strani imamo nemirne mase ljudi, općenito, generalno, ali ne uvijek mlade. Na toj strani su ljudi vizije, koji su nezadovoljni sa svijetom kojeg vide. Također tu su i očajni ljudi. Njihov zajednički cilj je promjena. Nadaju se da što god da dođe, biti će bolje. Na suprotnoj strani imamo ljude koji žele sačuvati sadašnje društveno uređenje, sadašnji poredak. Često to su ljudi od utjecaja, od moći, od bogatstva, ali također na toj strani su i ljudi koji se boje, ljudi koji su u strahu. Dok imaju malo toga zaštititi u smislu imovine, oni se boje bilo kakve promjene koja bi mogla rezultirati u nevolji. Tama koja pokriva sve njih, oba tabora, je nedostatak spoznaje o tome da u stvari Bog njih koristi jedne protiv drugih, kako bi uklonio stari poredak i tako napravio mjesto ili ustupio mjesto za potpunu uspostavu svog kraljevstva. Ali mi, braćo, mi nismo u toj tami. Gospodin je prosvjetlio oči našeg razumijevanja kroz svoju riječ. Evo razmotrite, recimo, 93. psalam, samo ćemo, možemo se staviti nešto ovdje gdje je 97. psalam, nekakvu trakicu, već to imamo, pa otvorimo 93. psalam. Uvodni redak ga stavlja u isti povijesni trenutak kao i o kojem mu govori 97. psalam, znači Gospodin kraljuje. Ali tu nalazimo druge elemente koji ulaze u sliku. Tu vidite u tom 93. psalmu u prvom stihu kaže svijet je također utvrđen, tako da se ne da maknuti. Ovo su jako važne riječi, dragi prijatelji. U biti, ovo je scena za bitku. Gospodin koji vlada naspram svijeta koji odbacuje njega da on vlada, jel? Koji mu ne dopušta vladati. Treći stih priznaje da svijet nije, da oni nisu svi istog razmišljanja. Jel? Tu kaže, rijeke podigoše, gospodine, rijeke podigoše glas svoj, rijeke podižu valove svoje. Vidite, jel? Znači množina, jel? Nisu svi jednakog razmišljanja, svaki ima neki svoj cilj, nekako svoje razmišljanje, svoje ideje. Jel? Znači to je ta jedna klasa tih nemirnih masa čovječanstva. I onda u 4. stihu nas se uvjerava
da je gospodin u stanju da kontrolira tu klasu, da joj zapovjeda. Jer kaže, on je na visini, kaže, silniji je od huka mnogih voda, jest od moćnih morskih valova. Jel? Ali Salam nam naravno ne daje uvid u rezultat te bitke. On jednostavno završava navodeći da su svjedočanstva njegova nadasve pouzdana. Peti stih kaže, svjedočanstva tvoja nadasve su pouzdana. Što su gospodinova svjedočanstva? Što se tiče toga kako će on koristiti klasu mora da pobjedi svijet, da osvoji svijet, moramo odgovor na to pitanje potražiti drugdje. Jedno od tih pouzdanih svjedočanstava nalazimo, evo ako otvorimo, molim vas, 11. poglavlje Evanđelja po Marku. Znači, 11. poglavlje Evanđelja po Marku i tu u 13. i 14. te 20. i 21. stihu je dakle naveden jedan događaj o tome kako naš gospodin proklinje drvo smokve koje je predstavljalo židovsku naciju i kada je Petar onda pitao Isusa kako to da je to drvo, jel? Dakle odmah usahnulo, jel? To drvo smokve. Naš gospodin mu je dao jedan dosta, zaista, možemo reći, neobičan odgovor. Pogledajte 22. redak. A Isus odgovarajući im reče, imajte vjeru u Boga. Imajte vjeru u Boga. I onda, on daje usporedbu koja, kad ju se površno gleda, nema gotovo nikakve veze sa ovim događajem drveta smokve. Naime, on tu kaže dalje u 23. stihu, jer zaista kažem vam, tko god ovoj gori kaže pomakni se i baci se u more i ne posumnja u svome srcu, nego vjeruje da će se zbiti to što kažem, bit će mu što god veli. Dakle, gospodin navodi da ako mi kažemo gori, da znači pomakni se i baci se u more, da... Ako dakle mi to dakle želimo i vjerujemo da će se to zbiti i ne kaže ne posumnjamo u to u svome srcu, on kaže bit će mu što god veli. On kaže ovoj gori. Možemo gotovo si predočiti mentalno to da je on vjerojatno pokazao rukom na dakle njihovo okruženje, jel? Gora je simbol kraljevstva i u stvari gospodin tu ukazuje na Sotonino kraljevstvo, sadašnji poredak. I zaista, klasa crkve, ona moli za uklanjanje Sotoninog kraljevstva već stoljećima, kada se moli dođi kraljevstvo tvoje. Dakle, mi kad tu molitvu molimo, mi zaista molimo za uklanjanje sadašnje gore. I dakle, zbog velike vjere prave crkve, tako što ona potvrđuje svoj poziv i izbor, to će biti moguće. Kao što Isus je rekao tu. Dakle, zbit će se to što kažete. Bit će vam to što velite. I upravo iz tog razloga onda je gospodin i počeo svoju izjavu što se tiče vjere. Evo, rekao je, imajte vjeru u Boga. Njegova vjera, Isusova vjera, gospodinova vjera, učinila je mogućim raspadanje židovskog poretka, drveta smokve. A vjera crkve, kad se znači janjetova nevjesta pripravi, ona čini mogućim raspadanje daleko većeg poretka, Sotonine gore. Ali gospodin ide dalje. On dodaje proročanstvo o tome kako će Sotonino kraljevstvo biti uništeno. On je rekao,
da će znači ono biti uništeno od strane nemirnih masa čovječanstva. Jer tu kaže, pomakni se i baci se u more. Vidite, nema sumnje da je naš gospodin imao na umu nevjerovatan Davidov opis toga u 46. psalmu. Taj psalam nam govori zašto je Sion obradovao, zašto se Sion obradovao kad je čuo. Psalam 46. prvi stih uvjerava nas u našu zaštitu u tom danu. Dakle, dok će se gore, dok će znači gore odlaziti u mora. Jel? Redak četvrti, odnosno četvrti stih pokazuje što čini Sion, odnosno klasu Siona radosnom. To su naime potoci rijeke. Ta izjava je jako zanimljiva, da ako, samo otvorimo taj psalam 46. četvrti stih, jel? Tu kaže, veli, ima rijeka, kaže, čiji rukavci vesele grad Boži. Vidite, ovaj izraz je jako važan, svaki izraz u Bibliji je važan, ne smije niti jedan mimo ići, jel? To je nevjerovatna izjava. Rijeka i, kaže, ti rukavci te rijeke, oni vesele grad Boži. Rijeka, rijeka o kojoj se tu govori je rijeka vode života, o kojoj se govori u Otkrivenju 22. poglavlje, prvi redak. Međutim, rukavci, to su samo znači mali dijelovi rijeke, rukavci, to jasna je stvar, razumijete. Jel? Znači, vidite, u stvari onda ova slika nam u biti pokazuje preklapanje uništenja i obnove. Vidite, mi smo sada znači, u tranzicijskom razvoju, kad se preklapaju dva doba. Jel? I, znači, preklapa se uništenje sa obnovom. Prema tome, psalmista navodi da mali počeci obnove čine Sion radosnim, klasu Siona. Ti mali počeci jačaju našu vjeru dok se ovaj sadašnji poredak trese. Stoga, braćo i sestre, mi onda vidimo važnost tame s obzirom na početak Božje vlasti. Ona je u biti oruđe u uništenju Sotoninog carstva. Ona je svjedočanstvo crkvi. U tom smislu što znači, mi nismo pogođeni sa tamom, jer mi prebivamo u svjetlo. Drugi stih, ako se opet znači, vratimo na 97. psalam, drugi stih također spominje oblake. Jel, kaže, oblaci i tama njega okružuju. Oblaci naravno prouzročuju tamu i oni su prema tome dobar simbol nejasnoće, zbunjenosti koja rezultira iz nedostatka svjetla, odnosno razumijevanja. Zbunjenost, konfuzija je nevolja i prouzročuje nevolju. Stoga oblaci su uvijek povezani sa nevoljom. Dakle, braćo i sestre i dragi prijatelji, mi smo na samom rubu početka uređenja novog saveza. Naše razumijevanje toga može biti unaprijeđeno ako zajedno razmotrimo u nastavku vrijeme kada je Izrael bio isto stajao na samom pragu ili na rubu početka starog saveza zakona. Mi ćemo vidjeti da su oblaci postojali i kod tog događaja također. To je naime zapisano u knjizi Izlaska, 19. poglavlje. I cijela ta prekrasna
tipska i simbolična slika i njeno značenje. Evo, moram da otvorimo zajedno, znači, knjigu Izlaska, 19. poglavlje. Znači, 19. poglavlje knjige Izlaska. Deseti i jedanaesti redak postavljaju scenu tog događaja. Možemo te redke čitati, znači, deseti i jedanaesti redak. I reče Gospodin Mojsiju, idi k narodu i posvećuj ih danas i sutra i neka operu svoju odjeću i budu spremni trećega dana, jer će se trećega dana Gospodin na očigled svega naroda spustiti na brdo Sinaj. To je dakle slika ili tip, rekli smo. Antitip mi možemo vidjeti ovako. Naš Gospodin posvećuje svoj narod, svoju crkvu, dva dana, odnosno od 2000 godina. Svaki dan traje po 1000 godina, jel? Prema Bibliji, 2 Petrova 3.8. Jedan dan kod Gospodina je kao 1000 godina. Jel? Također piše i u psalmu 90. od 1. do 4. stiha. Jedan dan kao 1000 godina, jel? Znači, onda ta dva dana bi bila svaki po 1000 godina. Naime, njegov prvi dolazak je bio u čovjekovom 5. mileniju. Onda evanđelsko doba se nastavilo kroz 6. mileniji. I obećano je, dakle, da će trećega dana, stoga to je 7. mileniji, Gospodin sklopiti savez. I u recima 16 do 18 mi nalazimo ispunjenje tog obećanja. Čitamo redke 16 do 18. Ovdje kaže, a trećega dana izjutra udariše gromovi i munje. Nad brdo se nadvi gusti oblak i gromoglasno odjekne zvuk trublje, tako da zadrhta sav narod koji bijaše u taboru. I povede Mojsije narod iz tabora u susret Bogu. I stadoše na podnožju brda i bijaše brdo Sinaj potpuno u dimu, jer se Gospodin spustio nanj u ognju i dizao se s njega dim kao dim iz peći i sve se brdo silno treslo. Ti događaji, braćo i sestre, opisuju naše vrijeme. Sklapanje novoga saveza, savršena slika. Zapazite prikladne simbole, kako odgovaraju psalmu kojeg mi sada proučavamo, 97. psalmu. Dakle, ovdje kaže trećega dana izjutra, znači to je početak vladavine, 7. mileni. Onda čitali smo da je bio gusti oblak, dakle vrijeme nevolje. Dalje kaže da je gromoglasno odjeknuo zvuk trublje. To je posljednja, 7. truba, jubilejska truba. I kaže da je zadrhtao sav narod koji bijaše u taboru, to je svijet. Kako kaže psalam 97. 4. stih, da kaže zemlja zadrhta. Vidite, Sveto pismo nam također govori i druge stvari u vezi oblaka. Ne samo da predstavljaju nevolju. Oblaci donose blagoslove. Eto zašto se Sion također isto tako raduje. Pogledajmo molim vas izreke 16. poglavlje 15. redak. Znači izreke 16. poglavlje 15. redak. I tu kaže u vezi Božje naklonosti, da je ona, kaže, kao oblak kasne kiše. Rotherham prijevod kaže žetvene kiše. Kasne kiše ili žetvene kiše. Stoga je više nego jasno, dragi prijatelji i braćo i sestre, da isti oblaci koje svijet vidi samo kao nevolju, da oni donose blagoslove klasi Siona. Mi smo primili izobilno od osvježavajuće
žetvene kiše istine, te kasne kiše. Vratimo se, molim vas, natrag na 97. psalam, drugi stih, evo, tu smo stali. U ostatku tog stiha čitamo da pravednost i sud temelj su prijestolja njegova. Dakle, to je kao sljedeće spomenuto. Te riječi su stvarno snažan podsjetnik na ono što piše u Izaiji. Evo, ako otvorimo Izaiju, 28. poglavlje, 17. redak, znači Izaija 28.17, gdje stoji: i osudu ću pridodati pravilu i pravednost visku. Važno je, braćo, imati na umu da se ovaj tekst ispunjava pred našim očima sada, u ovo vrijeme. Iako još uvijek to nije primjenjivo na pojedince, to se primjenjuje na vladavine i institucije. Naime, nacije ne mogu biti uništene ako najprije nisu bile suđene. Misliti drugačije značilo bi zapravo ismijavati Božju pravdu. Također tu možemo primijeniti i riječi iz Danijela 5.27. Dakle, Danijel, 5. poglavlje, 27. redak, gdje stoji: vagnut si na tezulji i nađen si nedostatan. Važna pouka iz 97. psalma, drugi stih, je da su u stvari pravednost i sud načini posredstvom kojih Gospodin uspostavlja ili ustanovljuje ili utemeljuje svoje prijestolje. Drugim riječima, vidite onda, braćo i prijatelji, mir nije znak uspostave kraljevstva. Nego umjesto toga, prijestolje je uspostavljeno kroz sudove. Baš kao što piše u Otkrivenju 19. poglavlje, 11. redak, dakle Otkrivenje, 19. poglavlje, 11. redak kaže da on u pravednosti sudi i ratuje. Stoga mi vidimo biblijsku vezu, braćo i sestre i prijatelji, između sudnjeg dana i uspostave vladavine kraljevstva kroz nevolju. Idemo na treći stih. Dakle, treći stih psalma 97. kojeg sada proučavamo. I tu stoji: oganj ide pred njim i sažiže neprijatelje njegove uokolo. David ovdje pokazuje da neprijatelji kraljevstva, znači ti iskvareni sistemi, organizacije itd., nisu samo ograničene, nego uništene. Vatra ovdje, kao i na drugim mjestima u Bibliji, simbolizira uništenje. Misao koju bi trebalo tu naglasiti, međutim, da to nije uništenje zbog uništenja, nego da je to zapravo uništenje zbog stvari pravde. To je pravedno uništenje. Bog, vidite, nikada ne uništava zato što njega to uzbuđuje, što on uživa u uništavanju, znate, da ga to uzbuđuje. Ne, to, Bože sačuvaj, tako nešto pomisliti, jel? To je, možemo reći, barbarska filozofija, jel? Filozofija barbarizma iz mračnih srednjih vijekova, jel? Bog uništava zbog toga što te institucije, jel, koje trebaju biti uništene, nemaju pravo na postojanje. One su iskvarene i one su pod pravednom osudom na uništenje. I znajući to, mi možemo reći da i amen na one Pavlove riječi iz Hebrejima 10.29: naš Bog je oganj koji proždire. Idemo na četvrti stih, znači psalam 97. Četvrti stih. Tu kaže: njegove munje svijet osvijetiše,
zemlja vidje i zadrhta. Munje, ovdje spomenute, su također prorečene u Danielu 12. poglavlje 4. redak, gdje je prorok rekao da će se, znači, znanje povećati. Mi smo, evo, malo prije proučavali u vezi tame i ustanovili smo, znači, da to, da tama označava nedostatak razumijevanja, jel tako? Se sjećate? Svjetlo je suprotno. Znači, svjetlo simbolizira spoznaju. Mnogo svjetla rezultira u razumijevanju. Ali munje ovdje spomenute su previše kratke u trajanju da bi dozvolile razumijevanje, znate? Umjesto toga one promiču strah. Munje su krajnji bljesak usred mrkle tmine i oluje. Mi svi znamo rezultat. Ona zasljepljuje i prouzročuje konfuziju, zbunjenost. Povici za slobodom, jednakim pravima i tako dalje su sve bljeskovi istine koji uznemiruju tamu koja nas okružuje. Ali, i naravno, cijeli svijet je onda, dakle, u nemiru, jel, drhti. Prekrasno proročanstvo o tim munjama je zapisano u Zahariji 10. poglavlje 1. redak. Vas molim da otvorimo zajedno to proročanstvo, jako je zanimljivo. Znači, Zaharija, knjiga proroka Zaharije. 10. poglavlje 1. redak. I tu kaže: ištite od Gospodina kišu u doba poznoga dažda, ili neki prijevodi kažu žetvenog dažda. I kaže: tako će Gospodin načiniti sjajne oblake i dati im pljuskove kiše svakoj travi u polju. Ovdje smo obavješteni o dva učinka kiše. Kao što smo ranije razmotili u izrekama 16.15, crkva je osvježena, jel, sa kasnom kišom ili sa žetvenom kišom. Jel. Ipak ovdje piše svaka trava u polju ima te pljuskove kiše, tog poznoga dažda. Jel. Izaije 40. poglavlje 6. redak mi učimo da ta trava predstavlja cijelo čovječanstvo. Stoga Zaharija priznaje da cijelo čovječanstvo prima neku korist ili osvježenje sada. U isto vrijeme kada i ti sjajni oblaci su prisutni, jel? I munje. To je svjedočanstvo da, vidite, su prisutni blagoslovi obnove. Iako su zloupotrebljeni. I zapazite da Gospodin šalje te blagoslove sa munjama. Povećanje spoznaje. Sva ta kiša koja je simbol osvježenja je u savršenom skladu sa Petrovom izjavom iz Djela apostolskih 3. poglavlje 19. redak, kada on ukazuje na sadašnje vrijeme kao na vrijeme okrepe ili osvježenja kiše. Nikakvo čudo onda da je klasa Siona radosna kada shvaća sve to. Ali ako se vratimo opet natrag na 97. psalam, 4. stih, vidimo da je općeniti učinak tih munja na svijet taj
da svijet drhti, kaže, zemlja vidje i zadrhta, tako smo čitali. Jel? To, međutim, to nas ne treba iznenaditi, to nije nikakvo iznenađenje, ništa nešto neobično. Zašto? Zato što je taj rezultat bio prorečen. Sjetite se kad smo čitali izlazak 19.16. Sav narod u taboru zadrhta, to je svijet. I također se sjetimo i riječ našeg gospodina Isusa iz Luke 21.26. Evo ako otvorimo zajedno, znači Luka 21. poglavlje 26. redak, tu stoji: ljudima će srca klonuti od straha i od iščekivanja onoga što dolazi na svijet. Nastavimo dalje sa našim proučavanjem 97. psalma. Idemo na 5. stih. Čitamo najprije, znači 5. stih. Kaže: brda se kao vosak tope pred licem gospodinovim, pred licem gospodara sve zemlje. Riječ brda je hebrejska riječ koja je ispravno i na drugim mjestima prevedena sa gore. Ona ima isto simbolično značenje kraljevstva. David objavljuje, dakle, da se kraljevstva tope. On je prethodno rekao isto u psalmu 46. gdje on navodi razlog za njihovo topljenje. Da je to bila činjenica da je gospodin, ako pogledamo 46. psalam, jel? 6. stih kaže da je gospodin glas svoj pustio. To je važna istina. Gospodinovo glavno oružje je istina. Sa različitim istinama on uznemiruje svu laž, sve pogreške, sve zablude i time uništava sisteme koji promiču te laži, te zablude. U psalmu 97. 5. stih, međutim, David proširuje misao i kaže da se, znači, brda, odnosno ta kraljevstva, kao vosak tope. E sad, ne znam da ste kada vidjeli kako se vosak topi. Kako se vosak topi? Znači, mi znamo da on najprije, jel, postane elastičan, onda vidi se neka svijeća kad gori, pa onda kako se više iše, jel, onda on polako postaje elastičan, pa se savija, jel, ovoga, i na koncu, jel, to sve zajedno padne, jel. E vidite, na taj način zemaljske vladavine gube svoj oblik, gube svoju vlast i kako se, znači, društvo usijava, jel, užaruje, da kažemo tako, vladavine popuštaju, odnosno one se tope. One, drugim riječima, vidite, vladavine, one udovoljavaju zahtjevima ljudi. Znači, gube svoju moć na taj način. Jel? U skladu sa time, mi smo onda vidjeli i uspon socijalizma, pa onda, recimo, raznih tih reformi i tako dalje, i tako dalje. Evo, sve od vremena kada je počela gospodinova druga parousija ili prisutnost, pa sve do sada. Ali psalmista kaže više. Ovdje kaže da se brda tope kao vosak pred licem gospodinovim, odnosno, neki prijevodi kažu, u prisutnosti gospodinovoj. Kakva blagoslovljena riječ je ta riječ, prisutnost. Ona ukazuje u stvari na Božje lice. Ovdje iz prijevoda Vrtarić, kojeg ja sad koristim, iz kojeg čitam i piše pred licem gospodinovim. Se to sve događa o njegovoj prisutnosti, znači, ali kaže pred njegovim licem, to je još, da kažemo, ljepša slika, zato što lice predstavlja njegovu naklonost. Riječ prisutnost ili lice je, najprije nalazimo u knjizi Postanka, ako otvorimo zajedno Postanak, 3. poglavlje, 8. redak,
Znači, Postanak 3.8. Tu čitamo, kaže, i začuše, znači prvi ljudi, naši praroditelji Adam i Eva, kaže, začuše glas Gospodina Boga gdje hoda vrtom u smira i dana i kaže, sakriše se Adam i njegova žena od prisutnosti Gospodina Boga među stabla u vrtu. Sakriše se, kaže, od prisutnosti Gospodina Boga. Jel? Znači, ovo je događaj kada su oni pali, jel? Kada su, znači, izgubili Božju naklonost, odnosno i kasnije čak bili i istjerani iz Božje prisutnosti od njegovog lica. Kronološki to je bio početak 6000 godina grijeha i smrti. Ali Petar je tamo u dijelima 3.19 koristio grčki ekvivalent za tu riječ. Evo ako otvorimo dijela 3.19, znači dijela 3. poglavlje 19. redak. On kaže, pokajte se stoga i obratite da se izbrišu vaši grijesi kada od Gospodinove prisutnosti dođu razdoblja okrepe, njegovog lica, naklonosti. Jel? Petar, znači, ukazuje na taj 7000 godišnji dan. I to je, vidite, isti događaj na kojega ukazuje Psalam 97. 5. stih. Zaista, ono što David kaže je da je to topljenje gora znak Božje naklonosti. No, tu nalazimo jedno ponavljanje u tom 5. stihu. Jel, kaže, brda se kao vosak tope pred licem Gospodinovim, pred licem gospodara sve zemlje. Ponavljanje riječi ili izraza Svetog pisma je veoma važno. Zašto David ponavlja tu misao? On naglašava poentu, Gospodinovo lice, naklonost ili prisutnost, su bili okrenuti prema crkvi, sve od 50. pa nadalje. Ali sada se dogodilo nešto novo, dragi prijatelji, po prvi puta od knjige Postanka 3.8, Božje lice, njegova naklonost ili prisutnost, su okrenuti prema čitavom čovječanstvu. Sada je on gospodar sve zemlje, kao što kaže ovaj stih u 5. Sada je on gospodar sve zemlje. I to je, vidite, ono što Petar kaže u dijelima 3. Petar dodaje da je taj povratak Jehovinog lica ili naklonosti pokazan sa jednim konkretnim činom. S kojim činom? Slanjem Isusa Krista kod njegovog drugog dolaska. Prema tome, prva stvar koja je bila izgubljena je prva stvar koja je bila obnovljena ili vraćena. Naklonost, lice ili prisutnost Božja. To je bio početak obnove. Idemo dalje na 6. do 10. stiha. Znači 6. do 10. stiha. Kaže, nebesa objavljuju pravednost njegovu i svi narodi gledaju mu slavu. Neka se smetu svi oni koji služe klesanim likovima, koji se hvastaju svojim idolima. Poklonite mu se svi bogovi. Sion je čuo i obradovao se. I kćeri Judine se obradovaše zbog sudova tvojih, Gospodine. Jer ti si, Gospodine, uzvišen nad svom zemljom. Ti uvelike nadvisuješ sve bogove. Vi koji ljubite Gospodina, mrzite zlo. On čuva duše svojih svetih. Opakima ih iz ruke izbavlja. Ovi stihovi, draga braće i sestre i prijatelji, isprva se nekako mogu činiti kao da su nepovezani i ovoga malo, jel, kao da nekakva zbrka, jel, u pitanju. Bez pomoći dalekovidnosti sedmog glasnika brata Rasela, s obzirom na iskustva crkve u žetvi, ovi reci bi bili nemogući da ih se protumači.
i vjerojatno također bez događaja koji je opisan od Daniela, koji ćemo kasnije spomenuti, taj događaj, ti bi reci ostali sasvim sigurno nejasni. Ali, koristeći tu pomoć, znači pomoćna sredstva sedmog glasnika Laodicejske ere crkve, brata Rasela, kao i dakle taj događaj iz knjige proroka Daniela, mi zaista možemo reći da onda imamo užitak u razumijevanju tog dakle proročanstva za razdoblje žetve. Reci koje smo upravo razmotrili dakle detaljnije, dakle, odnose se na gospodinovo djelo prilikom uspostavljanja njegove moći, njegove vlasti, njegove sile, kroz uništenje Sotoninog carstva. Ovi stihovi od 6. do 10. koje smo sad čitali, izgleda da predstavljaju konačan stav zemaljskih vladara i također konačno izbavljenje crkve. Možda je najbolji način da razumijemo tih pet stihova tako da ih parafraziramo prije nego što ih povežemo sa jednim daljnjim tipskim događajem koji je opisan u knjizi proroka Daniela. Zato mi slobodno parafraziramo te stihove ovako, 6. stih, jel? Znači, usred tog nemira i meteža na zemlji i tih previranja, prava crkva objavljuje da je Bog pravedan što dopušta tu sadašnju zbunjenost i konfuziju i sve to zajedno, te prevrate i nemire. Činjenica da će crkva to nastaviti činiti će rezultirati sa time, što, znači ona objavljuje, znači ona objavljuje da je Bog pravedan što to dozvoljava. Jel? I znači činjenica što će crkva to nastaviti činiti je tad, to će rezultirati znači, sa time da će na koncu ljudi razumjeti i gospodinovu moć i njegovu namjeru, kao što kaže taj 6. stih. Jel? Dalje 7. stih. Vladari čovječanstva, međutim, oni će i dalje ustrajati u svom ponosu i u stvari željeti će prisiliti sve ljude da se suobliče diktatima crkve i države kada oni budu nastojali zadržati svog idola, ovaj stari poredak, status quo. Ali za pravu crkvu, naravno mi znamo, jedini put je obožavati njega, Jehovu Boga, a ne likove čovjekove ludosti. 8. stih. Naravno, Sion je znao da dolazi mračna noć u kojoj će njoj biti zapriječeno da prestane njeno djelo, da prestane sa svojim djelom. Stoga ona je bila radosna klasa Siona zato što je znala da je ona na pragu miroljubivog kraljevstva i da dakle oni koji znači, su joj zaprijetili su bili pod Božim sudovima. 9. stih. Sion je dakle znao da će u tom završnom iskustvu Bog biti uzvišen iznad svih drugih vladara i sila. 10. stih. Prema tome, klasa Siona ustraje u njenom dijelu, mrzeći zli poredak koji joj zapovjeda da prestane. I kada taj zli poredak misli, i kada si bude mislio, zamislio zapravo i planirao da uništi Sion, naravno to će samo ubrzati njeno čudesno izbavljenje klase Siona. I tako će onda gospodin biti proslavljen.
E sad, usporedite to, draga braćo, sa izvještajem o zlatnom liku u dolini Duri, kojeg nalazimo u trećem poglavlju Danijela. Šidrah, Mešah i Abednego su svi bili primjeri među Babiloncima, primjeri milosti Božije. Tada je kralj postavio lik i zapovjedio svima da mu se poklone, da mu iskažu štovanje, obožavanje. Tri Hebreja su to odbila i bili su osuđeni na smrt u užarenoj peći. Oni su bili čudesno izbavljeni, nakon čega je onda kralj uzvisio Boga iznad svih drugih. Kao što i piše, ako otvorimo Daniel 3.29, onda je kralj objavio 3.29, jer kaže: nema drugoga Boga koji bi mogao izbaviti na taj način. Čini se vjerovatnim stoga da 97. psalam uključuje dakle sve detalje vezane za dakle završne dane starog poretka i konačnih završnih iskustava crkve u tijelu. U svojim završnim stihovima 11. i 12. on kaže, znači evo opet se vratimo na 97. znači psalam. Evo, završit ćemo sa čitanjem 11. i 12. stiha. Kaže: svjetlo je posijano za pravednika i radost za one koji su čestita srca. Radujte se u Gospodinu, pravednici, i hvale dajte na spomen svetosti njegove. I to ovdje psalmista u biti pokazuje karakter novog poretka, dakle svijeta budućnosti. Svjetlo na mjestu tame, radost na mjestu drhtanja, straha, jel? I radovanje za sve. Ali mi smo Sion, braćo i sestre, mi smo klasa Siona i to je naša sadašnja radost prije svijeta čovječanstva. Da, mi smo čuli i mi se radujemo zbog tvojih sudova, Gospodine. Amen.